Andre, poraz 6-2, težak poraz koji vas je doslovno prikovao za 5 bodova razlike u odnosu na pretposljednju uspinjaču. Pa da, kao prvo čestitam Avcu na zasluženoj pobjedi, dečki su nas izdominirali u svim segmentima futsal igre, na tome im čestitam, stvarno su pokazali da su odlična čvrsta ekipa i da oni će u doigravanju svakom napraviti probleme. Što se tiče nas, nažalost loša partija, zacementirani smo na dno, imamo još 5 kola, pokušat ćemo se svaku utakmicu boriti, dati maksimum i nadamo se da ćemo nekog pobijediti, negdje uhvatiti bodove i bar do zadnjeg kola držati izvjesnosti i neki priključak ostvariti. Evo, s današnjim golom došli ste do brojke od 10 golova u ligi, vjerujem da, s obzirom na rezultate vašeg kluba, niste zadovoljni. Ma normalno da nisam zadovoljan, mene to šta vrijedi mojih 10 golova kad je ekipa na zadnjem mjestu sa 5 bodova za ostatka za predzadnjim, ali ne znam šta da kažem, nažalost nije ovo individualan sport, ovo je ekipni i ja sam jednako kriv sve kao i svaki pojedinac ovdje, svaki snosi jednak postotak krivice. Evo za kraj, iduće kolo doma protiv Dinama, možete malo najaviti? Pa da, dolazi nam Dinamo kuće, nema tu, nama je to kao i svaka druga utakmica kvalifikacijska, ićemo 300% na glavu, bacit se, vjerujemo u pobjedu i stvarno se nadamo da ćemo više nekog pobijediti, jer eto, ne znam, ne mogu više ovo reći da nam se slučajno događa, to sigurno više nije slučajno, ali eto da, kao što ste rekli, Dinamo sljedeće kolo i mogu samo obećati borbu 100%, pa ćemo vidjeti šta će se dogoditi. Hvala ti! Hvala vam! Evo, poraz 6-2, prikovani ste za dno tablice, možete prvo prokomentirati samu ovu utakmicu. Pa što se tiče današnje utakmice, mislim da je ekipa Avcua zasluženo pobijedila, da su bili bolji tijekom cijelog susreta, bili su puno agresivniji, puno veću želju i htjenje su pokazali na samom parketu. Svojim dečkima ne mogu ni previše zamjeriti s obzirom da smo tijekom utakmice se osjetio taj umor dana putovanja na utakmicu, s obzirom da smo danas na dan utakmice putovali skoro cijeli dan da bismo stigli na vrijeme na utakmicu. Nama ostaje borba do zadnjeg kola. Avcu želim sve najbolje u daljem tijeku natjecanja. Mi se okrećemo sada domaćim utakmicama koje su pred nama. Imamo 2 domaće utakmice protiv Dinama i Crnice. Dok god postoji nada, borit ćemo se. Mislim da zaslužujemo biti u prvoj ligi zbog igračkog kadra, možda zbog organizacijskih i financijskih uvjeta možda malo slabije, ali ovaj dio znači smo dosta dobri i vjerujem da ćemo iz utakmice u sljedećim utakmicama pokazati da smo puno bolji nego što tablica i rezultati prikazuju i to je to. Evo, pogledali ste jedno moje pitanje, tada iduće najava sam utakmice protiv Dinama. Doma igrate, vjerujem da ćete biti u punom kadru i... Tako je, domaće utakmice su naš glavni fokus, obzirom da u zadnje vrijeme kod kuće igramo jako dobro, stvaramo prilike i zabijamo golove, opet imamo problema sa tom obranom gdje prejeftino prijamo golove, takva situacija je bila i u zadnjoj domaćoj utakmici protiv Skvera, isto tako i danas mislim da prejeftino prijamo i prelagano te golove, protiv Dinama ćemo se morati okupiti i skupiti i probati uzeti sva 3 boda kako bi ostali živi, kako bi produžili svoju nadu za opstanak. Eto ga, hvala i sretno dalje. Hvala vama. Evo ga, s nama je Filip Kosor. Danas 2 gola, u zadnjih par kola ste vi u dobroj formi, a i vaši suigrači u zadnja 4 kola 3 pobjede. Možete li prokomentirati za početak današnje utakmice? U drugom dijelu smo stvarno u dobroj formi, osvojili smo više boda no cijeli prvi dio. Danas mislim da smo bili bolja momčad od početka utakmice, da smo kontrolirali utakmicu i važno 3 boda koja nas guraju u borbu za play-off. Iduće kolo, gostovanje kod Vrgorca, uvijek neugodna su gostovanja kod Vrgorca, možete li najaviti tu utakmicu? I oni su u dobroj formi, dobili su zadnje 2 utakmice, 3 boda smo ispred i to je jedna bitna utakmica za nas gdje ne smijemo izgubiti jer nas to gura u neku borbu za 8. 9. mjesto što svakako želimo izbjeći. Hvala, sretno dalje. Hvala. S nama su 2 juniora Avcua, Luka Pažanin i Bruno Bebić, danas imali svoj debi, pa evo ako mogu za početak prokomentirati svoju prvu utakmicu za seniorsku ekipu. Pa jako je stresno, ali isto je to velika i čast i stvarno na terenu kad sa seniorima igrate to je... Osjeti se razlika od juniora i kadeta, tako da čast mi je bila i nadam se dobroj budućnosti. Hvala treneru na pozivu. Puno drugačije igrati pred seniora nego na našoj ligu juniorsku. Brže, jači su igrači i nadam se da će u budućnosti biti još poziv.
Evo kad ste već spomenuli juniorsku ligu, dobro gurate u juniorskoj ligi, koji je cilj postavljen pred juniore? Državno, to se Državno, I šta veći gol razliku ovdje izgura, prošeta se kroz ovu ligu, da se tako kaže. I ako počne kadetska, da je to osvojimo. Super, hvala momci i sretno dalje.